Pa evidentno je da se ovdje nešto išlo zataškati. Dakle, ako vi imate standardiziranu proceduru, dakle, temeljem samog izvješća policijske službenice za kojeg smo vam i jučer rekli da smo mi u njegovom posjedu, a vidim već danas po medijskim natpisima da je dobar dio medija je zapravo dobio od nekog izvora, dakle, sami sadržaj, potpuno je jasno da se u samome startu išlo nešto zataškati. Jer ako vi imate policijsko postupanje koje je vrlo jasno, dakle, da samo temeljem izvješća policijskog službenika se automatizmom, dakle, pokreće određeni kazneni postupak, ovdje se to nije dogodilo. Zašto se ovdje nije dogodilo? Pa eto, gle slučaja, predmet samog izvješća je Ana Dujić. Dakle, kći, kako već rekoh, bivšeg saborskog zastupnika i šefa Hrvatskih šuma, gospodina Nedeljka Dujića, osobe koja, eto, ovisno komu da mig iz vrha HDZ-a, zapošljava ili kadrovira u Hrvatske šume onoga koga treba. I sad je li ovo jedan oblik nekakve nagrade zato što je on jedan poslušni vojnik stranke, pa onda njegova obitelj ima određenu protekciju za razliku od svih nas? Mislim da da. Vi ste dobili izvješće u kojem stoji iskaz i same policajke da na nju jesu vršeni pritisci od strane njenih nadređenih. Kako možete to malo pojasniti? Pa ja vjerujem policijskim službenicima. Dakle, ono što je meni tragično u cijeloj ovoj priči jest da njen nadređeni njoj ne vjeruje. To je ono što je tragično. Nemam tu što pojasniti. Dakle, ako imam policijsku službenicu koja po vokaciji, dakle, svoga zvanja treba provoditi određeni zakon ili određeno slovo zakon. Ako imamo policijske službenike, dakle, koji temeljen različitih neugodnosti koje dožive na terenu su dužni podnijeti određeno izvješće. Ako imamo takve činjenice nakon kojih bi oni nadređeni trebali dati podršku, pa valjda vaš vlasnik, vaše TV kuće vama daje podršku situacijama u kojima vas netko napadne ili nije. Za mene je normalno da je ona u ovoj situaciji trebala biti osoba koja će dobiti podršku, dakle, od svojih nadređenih ili rukovodstva, kako god. Međutim, to ovdje nije slučaj. I ono pitanje koje nam se ostavlja, što i kako će dalje biti sa životom te hrabre policajke? Gdje će se vratiti, raditi u istu policijsku postaju unutar koje nije dobila podršku od nekoga od koja je trebala dobiti podršku? Hoće li nastaviti na kraju krajeva, ako bih išao biti pomalo patetičan, hoće li nastaviti živjeti, graditi i raditi onaj ideal s kojim je ušla vjerovatno u ovu policijsku samu službu, što vidimo u tom dijelu da je beskompromisna. Dakle, nju ne zanima Ana Dujić i ne treba je zanimati niti Ana Dujić, niti Nikola Grmoja, niti Ante Kujundžić. Nju treba zanimati ova država i provođenje zakona, neovisno o kome se radi. A vjerujem, ja se toplo nadam da će zbog svega onog što je ova priča poprimila, prvenstveno zahvaljujući vama, da će figurativno rečeno platiti glavom svi oni koji trebaju. A to u ovom slučaju znači, dakle, apsolutna, trenutna smjena rukovodstva same policijske uprave. Jer i da ništa od ovoga nije istina, do ovoga nije smjelo doći. I ne može doći na ovakav način. Dakle, cijela poanta ove priče je, treba, faktički, mi nemamo nikakvih relevantnih razloga zbog kojih bi rastala ova priča, da nije bilo utjecaja nadređenih na samu policaju. Dakle, koliko tog dana je ljudi bilo ugroženo, koliko imovine različitih drugih ljudi je tog dana bilo ugroženo. Ti ljudi su vjerovatno poslušali naputke koje im je dala policija, nisu prelazili barikade itd. itd. Ovdje se jasna stvar dogodila. Dakle, u igri je bila Ana Dujić i iz cijele te priče proizlazi sve ovo što smo mi izrekli. Spomenuli ste nekakve posljedice ukoliko bi se dokazalo da je bilo tu pritisaka, rekli ste smjene bi bile neki ekvivalenti, mislite na, dakle, one koji su vršili pritisak ili da bi to trebalo ići onda do... Ma od vrha, riba se čuje od glave, to je potpuno jasno da mi imamo sustav koji... Jer vraćam se na onu činjenicu koju sam vam rekao, dakle, ja nakon ovog, a i prije ovog, jer nemojmo zaboraviti slučaj Ivan Vladić iz Imotskog. Dakle, nemojmo... Mi imamo cijeli niz slika različitih postupanja, ovisno o kome i gdje je riječ. Dakle, definitivno da nama treba jedna korjenita promjena i ja vjerujem da će ova hrabra policajka prije svega biti svjetionik svakom policijskom službeniku u Republici Hrvatskoj da obavlja svoj posao sa istom strasti, hrabrošću i vjerom u ovu državu na koju je, kako je to odradila zapravo ova šibenska policajka.